Govorili su da su jaki, da su snažni, a za 2 dana im je pala država. Pala država. Na današnji dan 1995. u ranim jutarnjim satima počela je Oluja. Hrvatska vojska krenula je u akciju oslobađanja svojeg okupiranog teritorija. U samo 84 sata oslobođena je gotovo 1/5 zemlje. Već idućeg dana oslobođen je Knin, središte velikosrpske pobune. Na Kninskoj se tvrđavi zavijorila hrvatska zastava. Gorjelo je i nebo i zemlja. Ovako je prije 31 godinu izgledala zora nad Dinarom. Počela je Oluja. Hrvatska vojska napada, srpske crte obrane ubrzano pucaju. Već drugog dana Pume i Pauci pobjednički ulaze u Knin. Pozdrav Sisku! Lepo glavi! Ko nam lima! Osijek! Kad se na Kninskoj tvrđavi zavijorila hrvatska zastava, ni najčvršći ratnici nisu mogli obuzdati emocije. Osjećam se sretan i zadovoljan i mislim da su ispunjeni svi moji snovi kad sam krenuo 1991. u rat. U kraljevski grad stiže državni vrh. Zastava ovdje znači dovršenje dijela uspostave slobodne i nezavisne Hrvatske države. S druge strane, kolone srpskih izbjeglica na poziv svojih paravlasti panično bježe u Bosnu i Srbiju. Mi smo bili u skloništima. Nismo se nadali da će Knin pasti. Ali pao je i Knin. Ko vas tjera? Ne tjera nas niko, bežimo sami. Hrvatske snage napreduju, policijski specijalci s Velebita oslobađaju Obrovac i Gračac. Vojna aktivnost je završena, specijalna policija vraća se svojoj temeljnoj zadaći, a to je borba protiv terorizma kao produžene ruke rada. Hrvatska vojska niže pobjedu za pobjedu. Slavi se na Banovini, slavi se na Kordunu. Mi smo u Slunju, u slobodnom Slunju, zauvijek nikad više srpskom, nikada. U 15:02 zauzeli smo Vojnić, sada pregrupiramo snage i idemo dalje. Snažan otpor srpska paravojska pružila je kod Petrinje, ali ipak preslab za gromove. Druga gardijska ušla prva u Petrinju. Bilo je krvavo, ali smo je uzeli, hvala Bogu. Uzeli su i tigrovi sve što su trebali. U munjevitom proboju izbili su na granicu s BiH i tako spasili opkoljeni Bihać od tragedije kakva je snašla Srebrenicu. Čekali smo vas dugo, ali napokon smo se i sreli. Kompletan 21. korpus vojske takozvane Krajine u blizini Gline predao se hrvatskim snagama. Srpski zapovjednik Čedo Bulat čestitao je generalu Stipetiću na pobjedi i predao oružje. Ja sam zadovoljan što je ovo riješeno mirnim putem. Hrvatska je bila u transu. Ratni pobjednici euforično su dočekani na gradskim trgovima. U samo 4 dana veličanstvena Oluja otpuhala je ideju Velike Srbije s hrvatskog teritorija. Govorili su da su jaki, da su snažni, a za 2 dana im je pala država. U najvećoj pobjedi Hrvatske u povijesti sudjelovalo je oko 200.000 branitelja. Njih 240 za slobodu je dalo ono najvrijednije, svoj život.